Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović nada se da će Bosna i Hercegovina u narednih mjeseci i po dana biti u stanju ispuniti sve obaveze koje stoje pred nama kako bi mogli aplicirati za članstvo u Evropsku uniju. Predsjedništvo je prije sastanka sa ambasadorima održalo niz sastanaka sa članovima Vijeća ministara koji su na sebe preuzeli obaveze koje trebaju doprinijeti ispunjavanju uvjeta za aplikaciju. Nije to bitan toliko datum, hoće li biti u jednom vremenskom intervalu i drugom, bitno je da zadržimo taj kontinuitet jer smo previše vremena izgubili. I ja sam uvjeren da ono što je ostalo ispred nas da završimo i uradimo, da ćemo apsolutno u narednih mjesec i po dana moći završiti na razini Vijeća ministara, a siguran sam da ćemo stvarati adekvatne preduvjete i na razini nižim razinama vlasti sukladno već ustavnim nadležnostima, ovisi od koja je problematika u pitanju. Iz Evropske unije se nadaju da će Bosna i Hercegovina nastaviti sa reformama, te da će te reforme biti suštinske prirode. Ono što je do sad urađeno bit će jasno istaknuto u narednom izvještaju Evropske komisije o napretku. Posebna pažnja će biti usmjerena na uspostavu sistema koordinacije koji će igrati jednu od najvažnijih uloga u procesu integracija Europske unije. Vrijeme je da nešto dobro dođe iz Bosne i Hercegovine. Izvještaj koji će uskoro predstaviti Evropska komisija će djelimično pokriti ovu godinu, budući da se piše samo za period do septembra. Mislim da ćemo morati izraditi poseban izvještaj u kojem ćemo pokriti ostatak godine. Kada je u pitanju napredak BiH prema NATO-u, naša zemlja ima još mnogo posla, posebno u oblasti vojne imovine te ispunjavanje uvjeta za MAP.